Pa sigurno da je zanimljivo, mogu reći da možda je za naša prva utakmica, sigurno nije onako kako smo očekivali, imali smo dosta tehničkih grešaka, nekih čudnih stvari koje se događale, vodimo pa gubimo 2 razlike, pa opet u drugom poluvremenu dobro krenemo, imali smo nekih dobrih momenata, kao ono da 10-15 minuta igramo super, pa onda padnemo 5-6 minuta gdje smo izgubili koncentraciju. Mislim da to moramo popraviti, poraditi na tome, a prije svega naravno moramo popraviti vraćanje u obranu i tehničke greške. Pa naravno uvijek je lijepo kad pobjedite, dobar je osjećaj, tako da sretni smo i idemo dalje. Ja bih prije nazvao prijateljsko, pripremna utakmica, prva nakon dosta teških zahtjevnih treninga, 15 dana rada iza nas. Krim je jednu sedmicu počeo ranije, to se u nekim trenucima i osjetilo. Imali smo slični perioda u prvom i drugom poluvremenu kad smo poveli po 4-5 golova razlike, pa smo dopustili i rotacijama i nekim tehničkim greškama, a i činjenicom da je to prva utakmica dozvoliti protivniku da se vrati. Tako smo na kraju imali sigurno vodstvo i eto, malo i sretno, ali ipak zasluženo pobjedili. Igrale su sve igračice osim Ivane Fratnik, koja će sljedećim utakmicama zasigurno dobivati minutažu i na sutrašnjoj još jednom zatvorenoj utakmici i treningu zajedničkom sa Krimom gdje ostajemo, tako da u ovom trenutku je važno da smo pobjedili ako se već pružila šansa, jer osim što je to bila dobra pripremna utakmica, eto bila je i regionalnog karaktera za novo nastalu ligu, tako da smo startali sa gostujućom pobjedom. Okrećemo se narednim treninzima i danima koji su ispred nas da što spremnije dočekamo start službenog dijela prvenstva. Zauvijek u mislima, samo ti, Podravka.